poslali su medvjedi Buvi nakon stanke, ubačena sada prav gol, sam Pierre ovdje nije uspio smetati dovoljno kvalitetno, Haugenu blokirano, izbačeno izvan trećine, okoli se ovdje snašao Kinraid iz kompliciranja. Predan pak ponovo, nažalost, Bjelorusima. Nisu da uspjeli primiriti medvjedi icing, zabranjeno ispucavanje i bit će to još jedan Buvi ispred Kaldina Hitera. Vidite kako se da igrati protiv Dinama iz Minska, niko što mi su nepobjediva momčac. Kada bi Bjelji uspjeli još malo brže krizati, malo više pritisnuti. Mogu bi se ovdje zaista dosta toga dobroga napraviti u Minsku. Što manje komplicirati u obrani, raditi što manje grešaka poput ove. Ne smije se ovako ostaviti, pak Lingletu poznat je kao veliki. Sjajni tehničar i dobar asistent za Linglet.